Dobra večer, dragi gledatelji Mreže TV. Još jedan put vas pozdravljamo iz našeg splitskog studija gdje najavljamo emisiju Dišpet u kojoj su gosti Marko Erceg, koji je predsjednik Nogometnog saveza Splitsko-dalmatinske županije kao i član nadzornog odbora Hajduka. U drugom dijelu emisije naš gost bit će Damir Karaman. U ležernije temi najavit će turnir četiri kafića. Između naših gostiju vidjet ćete prilog koji najavljuje košarkaške utakmice Splita na gostovanjima. Na rasporedu su u srijedu i subotu. Dakle, pozdravljamo u našem studiju Marka Ercega. Srdačan pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima Mreže TV. Rekli smo Nogometni savez Splitsko-dalmatinske županije koji je kandidirao Darija Šimića za novog predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza. Točno, Nogometni savez županije Splitsko-dalmatinske je prvi javno dao podršku Dariju Šimiću kao kandidatu za budućeg predsjednika Nogometnog saveza, Hrvatskog nogometnog saveza. Zato jer mislimo da je konačno vrijeme da se neke stvari promijene, da hrvatski nogomet zauzme nekakav novi smjer, da se vrati navijačima, da se vrati gledateljima, da se vrati ljudima. Jednostavno je vrijeme da se priča promijene, da se stvari totalno okrenu i da se u principu desi nekakva decentralizacija, jer sigurno ovo nije dobro, nije ispravno. Navijači su nezadovoljni, cjelokupna javnost je nezadovoljna. Pa mislim da čak ni naši reprezentativci ne mogu biti zadovoljni ovakvom situacijom i ovakvim razvojem događaja. Oni se ne osjećaju ugodno u većini mjesta gdje se igra nogomet. Znači, u principu nastupaju samo u Zagrebu. Nije ugodno doći ni u Split, ni u Rijeku, ni u Osijek, na bilo koji drugi stadion. Mislim da to nije dobro, situacija nije održiva. Skupština je zakazana za 22. prosinca. Ono što nas interesira je, znači tu smo rekli Dario Šimić, pletikao sa našo Vlaović, Stanić, Mario Jurić, sindikat nogometaša. Ono što nas zanima, koliko je realno Šukera i sve ono što on nosi sa sobom, znamo sve, skinuti sa mjesta predsjednika saveza, učiniti taj savez boljim za hrvatski nogomet? Pa u ovom trenutku je jako teško bilo što konkretno kazati. Znači, ne bih želio prejudicirati. Morat ćemo ipak pričekati 22. prosinca. Do tog ima još desetak dana. Ovih desetak dana se može svašta desiti. Pokrenute su nekakve akcije, kontaktirana je i sportska inspekcija i tako dalje. A i sami ste svjedoci, čitali ste po medijima, bile su nekakve najave, izjave kako skupština nije legalna, kako ona nema svoj legitimitet. Ona je trebala biti tek iduće godine. Međutim, mi sad ulazimo u razno razne špekulacije. 22.12. će se ipak sve znati. Davor Šuker je dobio većinu, kada govorimo o podršci saveza, odnosno podršci saveza županijskih nogometnih županija. Dario Šimić je dobio 3 saveza pored Splitsko-dalmatinske županije, Zadarsku i Dubrovačko-neretvansku. Međutim, u ovom trenutku to ne mora ništa značiti. Imaćemo vrlo vjerojatno samo jednog kandidata, ali, kažem, 22.12. ćemo imati konačan odgovor na pitanje ko je novi predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. Dojma smo da su se ovi vatreni koji su se uključili u kandidaturu Darija Šimića i njemu bili podrška, malo možda kasno počeli pripremati, izlaziti u javnost i lobirati po savezima sa svojim programom. Pa dobro. Ono što je po meni u ovom trenutku najvažnije je da su se ipak uključili. Znači da su svjesni da se moraju uključiti, da moraju biti aktivniji, da moraju biti nositelji promjena. Znači, po meni, ako se desi ovakav rasplet,
situacije da gospodin Šuker bude novi stari predsjednik, ne treba stati s ovom pričom, jer jednostavno ova situacija nije održiva. Ona će puknuti prije ili kasnije. Ova ekipa na čelu s Darijom Šimićem će sigurno nastaviti radi po tom pitanju i boriti se za boljitak hrvatskog nogometa. Tako da u skoroj budućnosti očekujem aktivnije uključivanje i bivših hrvatskih nogometnih reprezentativaca i čitave ekipe koja želi dobro hrvatskom nogometu. Davor Šuker često je u medijima na vrlo negativan način prezentiran. On se na koncu tako i ponaša. Hrvatski nogometni savez pun je ko brod, ali i ulaganje u infrastrukturu u hrvatski nogomet beznačajno je. Točno, tu se mogu složiti s vama. Apsolutno, u ove zadnje 4 godine mislim da se nije ništa radilo po tom pitanju. To su bila nekakva isprazna obećanja. Mi dalje igramo nogomet na stadionima koji ne udovoljavaju kriterijima. Eventualno imamo 2 ili 3 travnjaka koja su u redu za igru, a ovo ostalo je tragedija. U zadnje vrijeme pokušaj kupovanja nekakvih glasova ili simpatija sa obećanjem da će se dati novac, da će se uložiti, to je smiješno. To nije put, to nije strategija, to nije sustav kako se treba raditi. I iz tog razloga smo svjedoci da naš nogomet ide debelo nizbrdo, a ne obrnuto. Dobro. Svakako treba čekati 22. prosinca kada će se više znati, iako smo nekako dojma ovoga puta da će biti tresla se brda, rodio se miš. Pa dobro. Nisam siguran. Vidjet ćemo. Dobro, sigurno imate nekog značajnog asa u rukavu koji još nije za javnost. Ostavimo to za neku drugu priliku ili nakon 22. Kakva je situacija u hrvatskom nogometu na području koje obuhvaća središte Split, odnosno od Zadra do Dubrovnika? Pa središte Split kao jedno od 5 središta u Hrvatskom nogometnom savezu također daje 2 kandidata za skupštinu Hrvatskog nogometnog saveza. Znači, pored Splitsko-dalmatinske županije, tu su još županija Dubrovačko-neretvanska, Šibensko-kninska i Zadarska. Tu će se izabrati 2 predstavnika za skupštinu koji moraju biti predstavnici niže ligaša, odnosno županijskih ligaša. Mi imamo uskoro sastanak na kojem ćemo pokušati dogovoriti koja će to biti 2 predstavnika da prezentiraju i predstavljaju ovu našu regiju, ovo naše središte Dalmacije. Naravno da generalno priča po Dalmaciji, kada govorimo o ovom središtu, o ovoj regiji, nije dobra, ali takva je priča u cijeloj Hrvatskoj. Na prvom mjestu je jako loša struktura, da ne sad govorim o uvjetima, o licencama trenera, o materijalnim uvjetima kao što je nedostatak osnovnih rekvizita, lopta, preponica i tako dalje. Ali kažem, treba napraviti po meni strategiju za razvoj hrvatskog nogometa, treba napraviti sustav koji će nama pomoć da izgradimo nogometaše, ljude koji će raditi u nogometu, koji će biti educirani, koji će biti kvalitetni, koji će biti neovisni, koji neće biti ovisni o bilo kakvom vanjskom utjecaju, nego će samostalno donositi nekakve odluke i temeljem egzaktnih kriterija, pokazatelja donositi odluke i usmjeravati nogomet u pravom smjeru. Još samo za kraj, spomenimo i Hajduka, tu ste član nadzornog odbora, bio je jedan malo jači potres kad je morao otići Carillo, rezultati uvijek drže trenera bez obzira što on daje na treninzima i na utakmicama. Došao je Kopić koji je pobjedio i Rijeku i Lokomotivu, drugi je Hajduk na prvenstvenoj ljestvici, stvari sada izgledaju puno bolje. Točno, to je uvijek tako. Trenerski posao je takav. Treneru prvome visi glava. Vrijeme će pokazati je li to bila ispravna odluka, je li odlazak trenera u principu motivirao igrače. Po meni je bio problem nekakve psihološke naravi. Igrači su bili demotivirani. Koliko je novi trener uspio u tome, vrlo brzo ćemo saznati. Nakon ove zadnje utakmice, nakon zadnjeg kola, dolazi stanka zimske pripreme i nadam se puno boljem startu ulasku u drugi dio sezone. A neka pojačanja možda? Pa bit će vjerojatno i pojačanja. Koja?
Nadamo se dobra. Dobro. Hvala Marku Ercegu, predsjedniku Nogometnog saveza Splitsko-dalmatinske županije, članu nadzornog odbora Hajduka i profesoru na Kineziološkom fakultetu u Splitu. Puno uspjeha u radu, pozdravite sve Hajdukovce tamo na Poljudu koji rade, trude se za boljitak Splitskog kluba. I vama želim vaše obitelji sve najbolje povodom na dozalićih blagdana, kako Božića, tako i Nove godine. Hvala i vama, zahvaljujem na pozivu i čestitke također. Hvala Marko. Naš prilog, dok nam u studiju ne sjedne Damir Karaman, govori o predstojećim utakmicama košarkaša Splita. Jedna se igra u ovu srijedu, a druga nakon samo 4 dana. Pred košarkašima Splita dva su gostovanja koja su odlučili spojiti. Najprije u srijedu gostuju kod borca u Čačku u Srbiji u sklopu druge ABA lige, a onda će se uputiti ka Zaboku gdje u subotu igraju u sklopu domaće premijer lige. Borac, jedna ekipa, kazao bih, imaju odlične bekove. Bekovi su jako prodorni, kreativni su, stvaraju puno otvorenih šuteva za 3 poena i to je ono što ćemo morati, na što ćemo morati obrati pažnju. To je ekipa koja šutira praktički isti broj trica kao i dvica i posebno kući, to je njihova jaka strana. Ispod koša su dobri, posebno sa Balabanom koji ima odličnu igru leđima i mislim da ćemo tu imati isto jedan izuzetno zahtjevan zadatak ispred nas, dok su četvorke šire reketi i jako su dobri šuteri. Čeka nas jedna vrlo nezgodna ekipa. Imaju dobru bekovsku liniju, isto tako i pod košem. Mora nam biti cilj zaustaviti njihovu leđnu igru i tako i skok u napadu. I mislim da ćemo se u tome mora dobro pomučiti. Nakon pobjeda na gripama protiv Ohride iz Zagreba, Split će u Čačku pokušati iznenaditi domaćina, tražeći 3. pobjedu u nizu. Evo kakva su očekivanja. Mi ovaj dio nakon ove reprezentativne pauze, naravno i kao i prije, mislim da svjesni smo otprilike gdje pripadamo, da je naša neka vrijednost u sredini tablice i da ćemo pokušati ova gostovanja iskoristiti na najbolji mogući način, da idemo pokušati jednu kroz jednu dobru igru se nametniti bez nekog opterećenja. Ovo je fizički najzahtjevniji dio dosadašnje sezone za splitske košarkaše. Ispred nas je jedan zahtjevan tjedan, s obzirom da ćemo imati puno autobusa, da se ne vraćamo, da u 5 dana praktički radimo jedan veliki krug. Naravno da će treba to fizički izdržati, treba će nam i malo sreće, s obzirom da imamo dosta igrača koji imaju kronične probleme sa leđima, prema tome vidit ćemo kako njihova leđa će reagirati na ova putovanja. Ali jednostavno šta je tu je, mislim da imamo dovoljno vremena između 2 utakmice da se oporavimo i trudit ćemo se u svakoj od ove 2 utakmice dati svoj maksimum. U odnosu na proteklu sezonu ritam utakmica bitno je drugačiji. Za žute ubitačan ritam trener ne dvoji. Dokle god nemamo nekih rezultatskih potresa, ja sam zadovoljan. Smatram da posljednje vrijeme nismo imali nekih loših rezultata, da praktički ono sve ono što smo morali pobijediti smo pobijedili. Da smo imali dosta teških utakmica vani, da je u ABA drugoj ligi jedna specifična situacija na gostovanjima gdje praktički jednako kao i mi koji igramo bolje kući nego vani i ostale ekipe igraju bolje kući nego vani. Mislim da sad ispred nas je jedna, u hrvatskom prvenstvu smo imali seriju teških utakmica, imali smo 3 ABA ligaša na gostovanjima, prema tome to nisu baš najsretnije i najpovoljnije situacije, ali sad imamo ispred sebe jednu seriju utakmica gdje idemo protiv ekipa koje su niže plasirane, prema tome to su utakmice u kojima će se pokazati naše pravo stanje. Košarkaši Splita nemaju vremena za trening, gotovo da ni ne treniraju. Trenutačno samo održavaju formu. Ove godine treninge su zamijenili utakmicama. Što će to donijeti momčadi, uskoro će se vidjeti. Nakon košarke opet nogomet, ali mali nogomet i
vrijeme je da najavimo turnir četiri kafića, Memorial Dino Petrinović, koji se održava opet u velikoj dvorani na Gripama, kao i svake godine, 26. prosinca, dakle na Svetog Stipana, četiri kafića idu u boj za veliki pehar. Druženje je u drugom planu, u prvom, Centar Mir u Rudinama, kao i svake godine tamo odlazi novac prikupljen od naše i vaše humanitarne akcije, čiji je organizator Damir Karaman. Srdačan pozdrav i dobroveče, dobrodošli u studiju. Dobroveče, pozdrav svim vašim gledateljima. Dogodili smo se da govoriš sporo, polako, razgovjetno, da je emisija što duže traje. Evo, koji smo put? Evo, 16. godina. 16. skoro pa punoljetna. Je. Da, krenulo mala dvorana na Gripama, mucalo, Duško je vodio program, doktor Matutinović je bio liječnik, svašta je bilo. Da. Je. Ko bi se nadao da od tog početka će to izrast na pune dvorane u areni ili na Gripama? Tako je, mislim, eto, kako je krenulo, što mi zovemo zone male zelene dvorane, kad je bilo unutra 800 ljudi, ostalo još toliko vanka, bilo, nas je zanadilo, jer nismo mi ni smislili tako napraviti nešto veliko, međutim, kako je turnir iz godine u godine rastao, došao je, eto, 16 godina je opstao od pune Spaladium arene, od svake godine pune Gripe. Znači da je dobro, da je prepoznatljivo kod ljudi. Mi smo tako i pričali i govorili da ćemo mi raditi turnir dokle god ljudi budu dolazili i gledali, jer to je bit svega. Ako ćemo mi organizirati turnir da nikoga nema, nećemo ga raditi, ali dok još ljudi dolaze u dvoranu, kupe tu ulaznicu za taj humani dio što daju, mi ćemo dati trajati taj turnir četiri kafića dokle god budu ljudi dolazili. Ivica Mornar odigraje tu vrlo važnu rolu i još uvijek je vrlo važan u cijeloj toj priči. Tako je, on je od početka tu organizator, mi zato i dajemo u Centru Mir, jer se njegova je sestra štićenica Centra Mir i tamo sredstva svaku godinu dademo od sponzora i od ulaznica. A evo, kao prvi put ove godine, Dom Mornar je debitant na turniru, znači prvi put sa svojim lokalom nastupa Kamelon i to je malo isto simbolike. Nakon 16 godina sa svojim lokalom nastupa. Svih ovih 15 prošlih godina, ili imate neku brojku koja se ukupno donirala Centru Mir, znate? Pa preko 3 milijuna kuna smo mi donirali što novca, što sredstava, tako da je to isto jedna velika, velika brojka. Jer se to osjeti tamo na njihovim uvjetima rada i života? Kako ne, mi kad dođemo u centar, nama direktor Boris Marić kaže, evo, pokaziva nam dijelove centra, kaže, ovo od vaših sredstava skupljeno, napravljeno i tako da ne možete vi ni opisati riječima dok dođete tamo da vidite taj, šta je to napravljeno i od tih novaca i kako taj centar izgleda i koji je to veliki standard za tu djecu. Ono što je baš lijepo u toj cijeloj priči, da ta splitska i ina javnost stalno dolazi na te utakmice, navija se, gušta se, nekako 26. baš je pogođen datum nakon Božića, malo relaksacije, ta humanitarna priča, dobro činiti ljudima, posebno u to vrijeme ovih božično-novogodišnjih blagdana. Točno da je pogođeno sve i da 26. je neradni dan i da je nakon Božića treba izaći vanka iz kuće malo se provesti, ali toliko i problem sa dovesti igrače sa van Splita koji isto bio strašan problem svaku godinu. Teško se sad nekome odlučiti iz daljih krajeva za Božić napustiti familiju, doći na turnir, ali bilo je tih slučaja milijona i danas ih ima. Danas sam dolaze iz Zagreba i sve okle vanka igrači koji tada odlaze od svoje obitelji da došli na turnir, podržali ga, igrali, pojavili se tu i dali sa svojim prisustvom taj štih ovome turniru. Prošle godine Livaja je bio fantastičan, ove polusezone također je fantastičan u klubu u kojem igra i kroz taj turnir stotine igrača, što poznati, što nepoznati, malo nogometaša, veliko nogometaša, od Siniša Alebića, Nikole Tomičića, Javorčića, pa svih naših, do Bobana koji je bio kapetan reprezentacije. Kako ste ih uspjeli privući? Šta ste im rekli? Pa u početku turnira je Ivica Moran, dok je bio aktivan igrač, najviše povlačio svih svojih kolega koji dolaze iz reprezentacije, igrača Hajduka, i to je bilo ti početci probijanja najteži, kad je on najviše dao ruke za se tiče tih velikih igrača. Kasnije je to postalo lančano, da jednostavno ima puno igrača, ali kažu nisi igrač ako nisi bija na turniru četiri kafića i ovih zadnjih godina je bija i strašan pritisak velikih poziva, može li ovaj, može li ona igrati na turniru. Tako da je došlo do te situacije da mi moramo odbijati igrače, da ih ne možemo sve nažalost primiti koliko imamo ponuda igrača da bi bili na turniru, da bi se pojavili tu, pa oni kažu samo da sam tu, ne moram ni igrati. Ali jednostavno toliko je došao turnir da mislim sve što je u Hrvatskoj od generacije 98. do mlađih, starijih, prošlo je kroz ovaj turnir bezbroj igrača. Mi smo izdali i monografiju i napravili smo i dokumentarni film o tome turniru, tako da smo i na to ponosni. Tako da je ovaj turnir jednostavno postao jedan
kultni događaj u gradu koji je došao zadnjih godina i na Hrvatsku televiziju, finale svake godine se u 6,5 kao i ove. Znači eto, i to je jedan dokaz kvalitete i uspješnosti toga turnira. Ove godine, sad ćemo nabrojati, ti bolje znaš ko se dolazi, ko ne dolazi. Mene jedno ime je naročito nadahnulo, zove se Špaca Poklepović. Da. Znate kako je sa Špacom situacija, da je bio bolestan, da je koje je problema u životu imao. Jednostavno smo odlučili da ga vratimo malo, da dođe među nas, među ljude. On je dio našeg turnira u IBA. I pogotovo izbornik Zlatko Dalić je rekao da se najviše veseli njemu, da se s njim vidi ponovo nakon dugo vremena, jer on njega zove da je njemu bio pomogao u životu kad je se on razvijao kao igrač, da je od njega najviše učio, sluša njega, i tako da nam je velika čast da će nam Šo Špaca doći na turnir i pojavi se. A evo i uspješni hrvatski nogometni izbornik. Tako je, Zlatko Dalić, evo to, on je bio jednom kao igrač, osvojio turnir za plavu kavu, a ove se godine vraća kao izbornik i tu će nam dati podršku i ruke da bude na turniru i da se udjeluje. Da, 2006. mislim u lipnju, baš nas je tragično smrću napustio Dino Petrinović, po kojemu se i taj turnir i zove. On je bio nekako strašno nadahnuće, sjećamo se i sa svojim albatrosom nastupao. Da, on je bio jedan od najvećih fanatika ovoga turnira, koji je sve vukao, što bi mi rekli, palili se jedan drugoga, ko će koga. I tako je u biti počelo, ko će više skupiti zvijezda za koji lokal od prijatelja, tako je krenulo. On je bio motor cilega ovoga turnira i vukao je sve igrače i ljude i tako, nažalost, otišao je, ali mi smo u njegovo ime promijenili ime turnira i dali smo Memorial Dino Petrinović, sjećanje će na njega i na njegovo djelo za ovaj turnir koji je napravio naš veliki prijatelj. Ko dolazi ove godine od poznatih? Prosinečki se spominje, ko još? Tako je, ove godine su se pojavili neki igrači koji su po prvi put, a neki su se vratili nakon dugo vremena ponovno na turnir, kao što je Prosinečki, Dado Pršo. Ove godine je po prvi put Ivica Olić na turniru, Stipe Pletikosa, Ilivaja, jedna Mario Maloča od igrača Hajduka, od Ercega i još po nekih, ne znam sad točno na pamet koji su zvali, ali ove godine imamo dobra imena onih igrača koji su nekada bili na turnir pa se ponovo vratili, velike zvijezde, da će Split ponovo imati priliku vidjeti te igrače, jer nažalost, kako znamo situaciju u savezu i nogometu kakva je, nemamo priliku vidjeti takva imena nego na 4 kafića u Splitu. Što je Šukera? Dogodine. Kad ne bude više predsjednik. Da. Dobro, raspored 26. popodne se kreće, televizija se uključuje na finale. Tako je, u 16 sati je prva polufinalna utakmica Tropic Tempera, druga je polufinala u 16.50 je Kaori i Kamel. Biće revijalna utakmica ženskog nogometnog kluba Marjan između dvije utakmice prije finala i finale u 18.30. Ja, neka predviđanja s obzirom na imena? Pa evo, povijest turnira kaže da nikad favorit nije pobjedio, to tako možda neće ni ove godine. Iako je vamo vrlo dobro momčad složio Kaori sa Pašalićem, Anton Rebićem, Anton Ercegon, i tako da ima Ibrišićom dobro jednu mlađu ekipu naspram Kamela, koji su velike zvijezde, ali su veterani. Meni je u stvari najdraže što će opet gledati Livaj, eto, ruku na srce. Viš, baš je bio dobar prošle godine, zabijao je, stalno je skakao neke škarice, leti, trudi se kao da igra za ne znam šta. Svakako, Damire, hvala na sudjelovanju u emisiji. Drago mi je da svake godine imamo priliku najaviti uvijek istu priču. Pričamo, ali sa jednakim oduševljenjem, pa zašto ne. Svakako, palo mi na pamet isto za Mrežu TV emisiju Dišpet napraviti jedan smišni, slatki dokumentarac sa Ivicom Mornarom, jednim dobrim duhom ovoga grada, svakako, kao i mnogi od vas. Hvala svima što dugo već držite ovu priču dobru, zanimljivu i zanimljivu za javnost i za gledatelje na Gripa. Je, hvala i vama i medijima koji to podržavate, ljudima koji dolaze, sponzorima koji daju donaciju, i znači sve trebaju stvari uklopiti u jedno da bi ovo bilo uspješno. Hvala, Damir. Hvala vama. Hvala našim gledateljima. Završio još jedan Dišpet. Ugodan nastavak večeri uz program Mreže TV.